Se selimo preko oceana, dakle iz Boke Kotorske preko oceana, slično kao u 19. stoljeću kad su naši preci išli, u Peru, u Limu, na drugi kraj svijeta. Tamo u Južnoj Americi počasna konzulica Republike Hrvatske u Limi, Peru, gospođa Ana Marija Kuljevan, bit će naša draga gošća s kojom ćemo malo razgovarati o tome kako Hrvati u zajednici Hrvata Dubrovnik u Limi proslavljaju već desetljećima kult Svetoga Vlaha. Naime, tamo imaju crkvu Svetoga Leopolda Mandića, pa evo i na taj način dalje su povezani zapravo sa zaljevom svetaca, ako tako hoćemo, jel? Kao Leopold Mandić. Telefonski razgovor dan prije obavila sam i nazvao me Mirko Lisa Vodanović iz Lime. Pozdrav Mirku Vodanoviću, hvala puno za poslane linkove, fotografije od posljednjih godina kako ste slavili festu Svetoga Vlaha. Evo, večeras će biti doista zanimljivo. Ja sam... preko oceana, daleko, poput onih koji su u prvom valu otišli u 19. stoljeću, a čak i ranije, u Peru, jednu od južnoameričkih država u kojima također živi hrvatska zajednica. Danas je nemoguće utvrditi brojčano stanje Hrvata i njihovih potomaka u samom Peru, ali se pretpostavlja da živi oko 300 do 400 Hrvata. Međutim, prema popisu kojim raspolaže peruanska strana, u Peru živi oko 14.800 Hrvata, dakle peruanaca hrvatskoga podrijetla. Među njima su osobe poznate u političkom i javnom djelovanju, znakovit broj uspješnih i poduzetnika i visokih časnika unutar peruanskih oružanih snaga. Zanimljivo je naravno da je Peru zapravo prva južnoamerička država u koju su došli Hrvati. Nećete vjerovati kada, naime počeli su stizati još u 16. stoljeću, a kronike govore kako je dubrovački vlastelin Vasilije Vasiljević 1573. godine poput tisuća drugih Europljana odlučio okušati svoju poslovnu sreću upravo u zemljama Južne Amerike. Povedeni naravno kultom Eldorada, odlučili su stari grad Inka punom tajni i bogatstva doći i vidjeti i okušati se tamo. U Cuscu, prijestolnici Inka, osvajači su izgradili 28 crkava, a jedna od njih bila je crkva Svetoga Vlaha. Nju su izgradili hrvatski mornari i Vasiljević. Poslije Vasiljevića iz Dubrovačkog kraja stigli su Divočići, Škrabonje i drugi, no to je doseljavanje bilo prilično individualno. Hrvati su u Peru nešto većem broju počeli stizati u drugoj polovici 19. i početkom 20. stoljeća. To su bili uglavnom Dubrovčani, zatim iz drugih krajeva Dalmacije i Hrvatskoga primorja. Nakon Drugog svjetskog rata u Peru je 1948. godine stiglo skupina oko 1000 hrvatskih političkih emigranata iz svih krajeva Hrvatske kao nova dijaspora. Za razliku od stare dijaspore, oni naravno nose nešto malo jači hrvatski naboj, dok je stara dijaspora više bila obilježena kultom Svetoga Vlahe i nosila je zapravo svu onu dubrovačku tradiciju onoga vremena sa sobom. U Peru danas djeluje Hrvatska katolička misija za Peru i zemlje Južne Amerike, Čile, Paragvaj, Bolivija, Ekvador i Kolumbija, Vikarija Pastoral Croata i Parokija San Leopoldo. Kao što sam rekla u početku emisije, dakle, ima tamo crkva Svetoga Leopolda. Vrlo zanimljivo, evo, Sveti Leopold Mandić iz našega zaljeva Svetaca.
U više navrata održavani su naravno i tečajevi hrvatskog jezika i kulture pri hrvatskim klubovima i katoličkoj misiji. Postoji potreba za redovnim tečajevima hrvatskog jezika. Hrvatska zajednica Dubrovnik u svojim prostorijama ima knjižnicu, ali su unutra većinom naslovi, dakle, to su izdanja nakon Drugog svjetskog rata. Danas, kao što smo najavili, čućemo i vidjeti više o proslavi Svetoga Vlaha u Limi. Naša gošća je počasna konzulica Republike Hrvatske u Limi, u Peruu, Ana Marija Kuljevan. Njeni su preci također stigli iz Dubrovnika, ali i Pelješca, u prvom valu stare dijaspore koja je sa sobom donijela kult proslave Svetoga Vlahe. Vrlo je aktivna i želi svoju zajednicu Hrvata bolje organizirati, ali kao konzulica i savjetovati oko dobivanja putovnice i državljanstva te učenju hrvatskog jezika. Poslušajte i pogledajte kako se u Limi, u Peruu, slavi Sveti Vlaho. Također, bit će nam dostupni linkovi sutra kada budu slavili to. I ići će sve preko Facebook Live-a, dakle ove godine se San Blas održava virtualno i moći ćete pratiti i preko naše Facebook stranice Zov Domovine i Facebook grupe Prijatelji emisije Zov Domovine. Pa evo, vidjet ćete na koji način oni to slave. Naravno, nakon što iskoriste sve hrvatske plesove, nakon što otpivaju sve poznate hrvatske pjesme, nastavljaju u štimungu salse, sambe i merenga. Pogledajte s nama. Evo, dragi gledatelji, drago mi je što večeras mogu pozdraviti u našoj emisiji počasnu konzulicu, gospođu Anu Mariju Kuljevan iz Lime u Peruu. Poštovanje, dobro večer i dobro nam došli. Dobra večer, poštovanje, ovdje je dobar dan još. Nadam se da će ovaj intervju poslužiti svi Hrvatima tamo da vidu kako ovdje se slavi Sveti Vlaho. Tako je, naime, zovemo vas povodom proslave Svetoga Vlaha. Recite nam kako to da se Sveti Vlaho slavi u Limi, Peruu, među hrvatskom zajednicom Dubrovnik? Prvi Hrvati što su došli ovdje u Peru većinom su bili iz Dubrovnika pa su doveli tu tradiciju ovdje. Očito su počeli, koliko se zna, iz 45. godine da se slavi u jednoj kući izvan Lime, ali jako skromno, i to je svake godine išlo više i više i više ljudi su ušli u tu tradiciju i danas se to slavi na velikoj fešti kako jedno vjenčanje. Znači, toliko je svečana proslava. Dakle, vidjeli smo, zovete ga San Blas, je li tako? Sveti Vlaho je San Blas. Sveti Vlaho, San Blas, bravo. San Blas, tako je. Djeluje u Limi zajednica Hrvata Dubrovnik koliko dugo već? Ova zajednica postoji od 1906. godine. I ima puno godina. Recite, koliko otprilike u Peru inače živi Hrvata, odnosno koliko ih ima ovdje aktivnih u vašoj zajednici? U zajednici sada imamo 120 Hrvata, ali u drugom mjesecu lani smo otkrili zbog istraživanja od 1600 prezimena u matični ured ovdje u Peru. Ljudi sa prezimenama u majčinoj strani ili u očevoj strani ima više od 190.000 Hrvata u Peru. Aha. Vidjeli smo jako lijepe snimke sa vašeg YouTube kanala, kako to slavite, uistinu vrlo, vrlo svečano. Međutim, ne pjevaju se samo hrvatske pjesme i plesovi, nego vidjeli smo isto tako samba, merenge, tonovi, je li tako? Yes. Ovdje mi plešemo svega, imamo isto hrvatske muzike, a ove godine, nažalost, nećemo moći proslaviti tako kako smo se naučili.
Mhm. Ali isto je zabavno, ja bih htjela da zovemo svi Hrvati od tamo da to poslušaju. Naravno, evo mi ćemo u svakom slučaju evo iza vašeg intervjua sa mnom pustiti onaj prekrasni video sa vašeg službenog YouTube kanala da malo vide svi naši gledatelji na koji način se Sveti Vlaho, festa Svetoga Vlaha slavi u dalekom Peru u Limi. A isto tako poslao nam je gospodin Mirko Vodanović jučer dosta slika, malo sam s njim razgovarala telefonski pa nas on uputio na vas. Naime, ove godine virtualno će se proslaviti Sveti Vlaho u srijedu 3. veljače od 18 do 18:45 sati virtualna sveta misa u župi i vikariji Svetoga Leopolda Mandića. Pa evo imate i crkvu Svetoga Leopolda Mandića, jednog od svetaca iz zaljeva svetaca. Yes. Da. Normalno imamo misu tamo, gdje Padre Drago i Padre Marko Ljupić stavljaju na vrlo. I normalno je bilo prvo misa i poslije ples, ali ove godine samo ćemo imati sve virtualno. Sve će biti virtualno, tako je. I sve što budete prikazivali mi ćemo Watch Party prenijeti preko naše Facebook stranice emisije Zov Domovine i Facebook grupe Prijatelji emisije Zov Domovine, tako da svi možete uživati u tome kako se na jedan ovako egzotičan način u dalekom svijetu Hrvati prisjećaju feste Svetoga Vlaha i time se pridružuju velikoj festi u Dubrovniku koja i ove godine ni tamo neće proći baš uživo nego isto pod epidemiološkim mjerama. A sve ovo naravno je skupa samo uvod u idući svetac, a to je u srijedu Sveti Tripun u Kotoru, tako da večerašnja emisija evo ima i Svetoga Tripuna iz Kotora i Svetoga Vlahu iz Dubrovnika. Hvala vam, gospođo Kuljevan, na vašem izdvojenom vremenu i gostovanju u našoj emisiji. Mi ćemo vas popratiti u svakom slučaju i evo veseli nas što ovako lijepo čuvate tradiciju i naravno hrvatski jezik i kulturu i običaje prenosite s koljena na koljeno od tako davnih vremena. Recite mi kako će se, znači mislite li, i vidim da je grupa Trio Gušti iz Hrvatske, da ste ih uspjeli angažirati. Yes, ja sam njih upoznala ovdje baš u jednoj fešti od Svetoga Vlaha i gospodin Želimir mi je poslao jednu snimku iz Splita i ono će objašnjavati otkud je koja muzika što će nam pjevati i to će biti veliko zadovoljstvo za Hrvati ovdje u Peru što volju njihovu muziku i jedan lijepi pozdrav za njih i zahvaljujući njihov trud za to poslati. Je, tako je, da. Eto, hvala vam lijepa na izdvojenom vremenu, veliki pozdrav iz domovine i nadam se da ćemo se jednom prilikom i osobno upoznati i vidjeti. A čujem da i vaša obitelj je čak bila došla, doputovala iz Dubrovnika na tu festu. Dva rođaka su došli iz Lopuda samo za Svetoga Vlaha feštu i oni su tamo u toj snimki što ste vi vidjeli u YouTube. Da. Puno ljudi će ih prepozna tamo i došli su dva ljudi što prodavaju maslinovo ulje iz Istre isto. Dakle smo imali smo isto i Hrvati tu, samo za Svetoga Vlaha. Ništa, znači sljedeće godine ako Bog da bude sve u redu, ako Sveti Vlaho nam pomogne da maknemo ovu pandemiju, onda idemo na proslavu Svetoga Vlaha ne u Dubrovnik nego u Limu, u Peru. Morate doći, vi ćete uživati tu kako mi plešemo. Ćete plesati. A prvi ples u vama. Morate doći ovdje plesat s nama, svakako. Volila bi, da. Eto ga, veliki pozdrav vam šaljem i vidimo se, uživajte sutra i preko sutra u ovoj virtualnoj proslavi i evo sve ćemo vaše prenijeti, s obzirom da su to, vidim, Facebook live-ovi na našu stranicu i evo, budite mi pozdravljeni. Bog! Hvala, lijepi pozdrav svima tamo. Doviđenja. Bog.
Divojka za moto, poigrat ću još i bolje, da mi milane moje. Se selimo preko oceana, dakle iz Boke Kotorske preko oceana, slično kao u 19. stoljeću kad su naši preci išli, u Peru, u Limu, na drugi kraj svijeta. Tamo u Južnoj Americi počasna konzulica Republike Hrvatske u Limi, Peru, gospođa Ana Marija Kuljevan, bit će naša draga gošća s kojom ćemo malo razgovarati o tome kako Hrvati u zajednici Hrvata Dubrovnik u Limi proslavljaju već desetljećima kult Svetoga Vlaha. Naime, tamo imaju crkvu Svetoga Leopolda Mandića, pa evo i na taj način dalje su povezani zapravo sa zaljevom svetaca, ako tako hoćemo, jel? Kao Leopold Mandić. Telefonski razgovor dan prije obavila sam i nazvao me Mirko Lisa Vodanović iz Lime. Pozdrav Mirku Vodanoviću, hvala puno za poslane linkove, fotografije od posljednjih godina kako ste slavili festu Svetoga Vlaha. Evo, večeras će biti doista zanimljivo.